Lekcijemi. Razmatranje na Evanđelje dana za 24. veljače 2026. Matej 6, 7 do 15. Autor otac Lorenzo Montecalvo. U vrijeme korizme pozvani smo više vremena posvetiti molitvi. Onaj tko moli, taj se spašava, podsjeća nas veliki napoletanski svetac Alfonso de Liguori. Značenje ove izjave je sljedeće. Onaj tko moli neće biti đavolov plijen. Molitva je snaga kršćanina, to je sredstvo po kojem živimo u Kristu, s Kristom i za Krista. Danas nas Isus Krist snažno potiče da ne množimo i ne tratimo riječi kad molimo. Molitva je jecaj Duha Svetoga. On je taj koji moli u nama. Ako Duh Sveti stavi pred tebe tvoje grijehe, moli ovako iz dubine svoga srca. Bože, smiluj se meni grešniku, stvori u meni novo srce. Tijekom dana često ponavljaj ovaj jecaj. Ako si pod napadom đavla koji te navodi na grijeh, moli ovaj jecaj duše. Gospodine, spasi me od mog neprijatelja, ostani sa mnom. Slaba sam. Ako nestane posla za zarađivanje kruha, moli govoreći, Gospodine, daj mi kruh svagdašnji. Ako ne možeš oprostiti, preklinji Gospodina govoreći, Gospodine, nauči me praštati. Ako osjetiš da je Gospodin milosrđe, zaustavi se i ovako moli, Gospodine, hvalim te jer si milosrđe. Ako ne razumiješ i ne vidiš ljepotu i moć Božje riječi i Euharistije, moli ovako, Gospodine, daj da vidim i razumijem o tajstva tvog života. Ako otkriješ da si mlak u ljubavi, glasno viči, dođi duše sveti, nauči me ljubiti. Ako iznenada osjetiš Božju svetost, hvali ga govoreći, svet, svet, svet. Naravno, jecaj se treba često ponavljati tijekom dana. Ponekad sudjelujem u beskonačnim trodnevljima i devetnicama koje traju skoro duže od euharistijskog slavlja. Boga umara naše blebetanje. Posebno ga umara slušati molitve koje ne proizlaze iz događaja koje živimo. Svaki događaj je prilika da se obratimo Bogu, izvoru svakog dara. Neka tvoj dan bude pun molitvenih odlomaka kako bi uvijek živio u Božjoj prisutnosti. Kao što riba ugiba izvan vode, tako i kršćanin duhovno umire kad ne živi u Božjoj prisutnosti. Gospodine, nauči nas moliti. Amen. Amen.